Dobrodošli nazad. Evo još nekoliko primjera poboljšanih engleskih rečenica koje su izgovorile polaznice mojih edukacija. Veli prva. I have to go a bit earlier, so because of that, I'm on mobile too. Htjela je reći da se spojila i preko mobitela i PC-a na našu Zoom edukaciju. Ali, način na koji možemo bolje sve ovo reći na engleskom je da kažemo I have to leave earlier today. Ovo je utjecaj hrvatskog. I have to go. Moram ići. Go znači ići. I have to go. Ali, I have to leave. Ovo je puno određenije. Ja moram otići danas ranije. Naglašavamo danas. To smo dodali. Zašto? Jer je to iznimka. Prije toga je na sate dolazila redovito i kad su počimali i kad su završavali, ona je bila tu, na vrijeme, od početka do kraja. I have to leave earlier today je iznimka. Ona danas mora otići, leave earlier, ranije. Which is why, radi čega, which is why, ne so because of that. Ovo je malo nezgrapno. Which is why, radi čega, I have logged in on my mobile phone too. Radi čega sam se ulogirala i na moj mobilni telefon. Ovaj to koji znači također ili i. Možemo ga prevesti u duhu hrvatskog puno ispred. Okay? Kao i ovaj danas. Danas moramo otići ranije, radi čega sam se ulogirala i na moj mobilni telefon. I na moj mobilni uređaj. Ali, present perfect, I have logged in on. I have logged in. Zašto present perfect? Zato što se ona ulogirala par minuta prije početka sata, prije, dakle prošlost, i ulogirana u trenutku dok razgovaram s njom. To je sadašnjost. Krenulo ispred, traje i sada, u sadašnjem trenutku. I radi toga present perfect. Mi nemamo tog vremena u hrvatskom koje povezuje i prošlost i sadašnjost i radi toga brojni se patimo sa tim present perfectom, ali evo, probat ću pojasniti koliko mi bude išlo na ovim mini satima engleskog. Good, ajmo dalje. Next. I like take a walk behind river Sava. Kad ona to već voli i shvatili smo da je to navika, to je opušta, možemo slobodno ići i sa I love. Taking, pa možete dodati i long. Walks, ali along the Sava River. Nije behind, nego je uz. Along the Sava River. Ili along the river Sava in Zagreb. Već u mjestu gdje šetate. Okay? E sad, ovdje imamo dva glagola. I love taking. Ja često kažem polaznicama edukacija da kad imaju dva glagola, zanemarite enjoy, love i taking, idući slobodno možete skratiti I love taking, tako da dodate idućem glagolu ing oblik. Točno je reći i I love to take walks. I love to take long walks. Jednako kao što je ispravno reći i I love taking long walks along the Sava River. Ili along, ali mora biti taj član d, jer je određena rijeka u pitanju, the river Sava. Poredak je drugačiji, ovdje je Sava River, ovdje je River Sava in Zagreb. Dodali smo mjesto. Sve je točno. And finally, i konačno, kaže polaznica, when I came home from work, I was taking a short nap. So I need some couple of minutes to wake up. Da malo dođe k sebi, da se razbudi. Bolje joj je reći na sljedeći način. I took a short nap. Kratko sam zadrijemala. After I got home from work. Nakon što sam se vratila
s posla, kući, jel? Which is why, radi čega, to smo imali ispred u primjeru, which is why, I need a couple of minutes to wake up. Radi čega mi treba par minuta da se razbudim. Ne doslovno wake up, da nisam budan, nego da malo dođem sebi. Paše. I need a couple of minutes to wake up. And finally, kaže sljedeća. The institution in which I work is often the organizer of business conferences. Evo kako poboljšavamo. The institution I work at. Nije in. In je opet utjecaj hrvatskog. Može i the institution I work for, jer je ona moj poslodavac. Often organizes business conferences. Često organizira poslovne konferencije. Or corporate events. Korporativne evente ili događanja, ako je to posrijedi. Evo, to je to. Nadam se da vam služi. Vidimo se sutra.